ulici i međa koji udjeljuje te neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te kome će udjeljivati, reci, i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radim krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan. Salam. Bitna korist okolini, rodu svom, volit ljude kao braću dušom svom. Salam. A gdje žalost, hajde za nas. Ko se potom za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu grobu svom. A Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu grobu svom.